Prije 27 godina s područja Donje i Gornje Kamenice prognani su Bošnjaci iz svojih kuća. Do povratka su čekali više od deceniju. Složni kao i danas pomagali su jedni drugima u obnovi u ratu porušenih kuća. Niko nije mogao ni zamisliti da će se izdešavati sve te stvari koje su nam se izdešavale, ne samo nama ovdje, nego u svim krajevima Bosne i Hercegovine. A u isto vrijeme niko nije mogao ni zamisliti da se neće vratiti, da ti neko može oduzeti ono što je vijekovima bilo tvoje i da kažem, onemogućite da živiš tamo gdje si rođen, gdje se najbolje, najlagodnije osjećaš. U Kamenici danas živi oko 800 povratnika, baš kao i u dobojskom mjestu Kotorsko. Prije rata ovdje je živjelo oko 4000 ljudi. U odnosu na koliko nas je bilo i gdje smo se sve razbježali, gdje sad inače i dalje se živi, onda je to relativno dobar povratak bio. Dok su se mnogi vratili svojim kućama, ima i onih koji više od 20 godina nisu ostvarili to pravo zbog imovinsko-pravnih odnosa. Razloga za ostanak u federaciji je mnogo. Gdje nije prevedena zemlja i tako dalje, pa ljudi još to ganjaju. Imaju želju, imaju volju, ali to zaista kilavo ide i tako da. I to je jedan od razloga ovih koji se ne vraćaju. Ovi koji su ostali trenutno ovdje, njih ima oko 117 do 120 porodica koji imaju status raseljenih lica, oni su ostali, zaista nemaju gdje. Nezira Mustić prije rata živjela je u centru Vlasenice. Kuću nije obnovila još. Donaciju je čekala godinama i nadala se, ali nije uspjela. Volila bi da se napravi kuća, ali ja bi išla svoju kuću. Dijete, ja ću unijem. Čovjek, 30 godina, on nek živi svoj život, ja svoj. I volila bi da idem svoje kuće da živi. U Mihatoviću je došla sa sinom. Nada se smještaju u nove stanove koji se grade u Tuzli za raseljene osobe iz Podrinja.